Dobrodošli u još jedan Supply Chain od A do Z. Današnja tema je nastavak onoga što smo razgovarali u zadnjem videu, a odnosilo se na činjenicu da 70% vrijednosti cijelog poduzeća stoji u supply chainu, odnosno lancu opskrbe. Odmah iza toga trebamo si postaviti određena pitanja. Taj set pitanja će biti zapravo osnova sljedećih nekoliko serija ovog supply chain A do Z. I prvo od tih pitanja je da li znate tko upravlja sa vašim supply chainom, koji naravno upravlja i sa većinom vaše imovine. Obično se tu radi o voditeljima logistike, voditelji nabave i logistike, voditelj supply chaina, direktor supply chaina, voditelj skladišta i tako dalje. Prava pitanja koja si trebate postaviti kada osvijestite osobu koja je to osoba, su da li ta osoba ima dovoljno ovlasti, da li ima odgovornost, da li ima sredstva s kojima može upravljati sa tim supply chainom, da li je obučena za to mjesto i kao prvo, da li imate pravu osobu na pravom mjestu. Dakle, da li znate tko upravlja sa 70% vaše imovine?